Rekla mi je da će plesati sa mnom ako joj donesem crvenih ruža, kliknu student. Ali u sve mojem vrtu nema crvene ruže. Iz svojega gnjezda na hrastu ljutiku čuo ga je Slavoj i izvirio između lišća i čudio se. Nema crvene ruže u sve mojem vrtu, uzvikivao i krasne mu se oči napunile suzama. Ah, do kakvih sitnica stoji sreća. Pročitao sam sve što su napisali mudraci i znam filozofiji sve tajne, ali mi je život bjedan jer mi nedostaje crvena ruža. Evo napokon jedna ljubavnika, reče Slavoj. Noć po noć pjevao sam o njemu, iako ga nisam znao. Noć po noć pričao sam njegovu zgodu zvijezdama, a sada ga vidim. Kosa mu je tamna kao zumbulov cvijet, a usne mu rumene kao ruža koju želi. Lice mu je od ljubavi probljedilo kao bjelokost i jad mu se ubilježio na čelu. Sutra uveče priređuje vladar ples, mrmljao je mladi student. A moja će ljubav biti na plesu. Ako joj donesem crvenu ružu, plesat će sa mnom sve do jutra. Ako joj donesem crvenu ružu, držat ću ju u zagrljaju i ona će mi nasloniti glavu na rame i stezat ću ruku njezinu u svojoj. Ali nema crvene ruže u mojem vrtu, pa ću sjediti sam, a ona će proći mimo mene. Neće ni mariti za mene i srce će mi pući. To je zaista pravi ljubavnik, reče Slavoj. O čemu ja pjevam, to on trpi. Što je meni radost, njemu je jad. Ljubav je zaista divota, vrijednija je od smaragda i skupocijenija od finih opala. Biser i mogre ne mogu je kupiti, niti se prodaje na tržištu. Ne sjeću je trgovci, niti se može zamijeniti na vagi za zlato. Glazbenić će sjediti na svojoj galeriji, reče mladi student, i svirat će na svojim instrumentima, a moće ljubav plesati uz glas harfe i gusala. Plesat će tako lako da se nogama neće dodirivati poda, a dvorani će u šarenim haljinama zgrtati oko nje. Ali sa mnom neće plesati, jer nemam crvenu ružu da joj dam. I on se bacio u travu, pokrio lice rukama i zaplakao. Zašto on plače? Zapita mali zeleni gušter kad je protrčao kraj njega, a rep napeo uvis. Zbilja, zašto? Reče leptir koji je lepršao za sunčanom zrakom. Zbilja, zašto? Šapne svojemu susjedu tratinčica nježnim, tihim glasom. Plače zbog crvene ruže, reče Slavoj. Zbog crvene ruže, zaviču oni. Jako je smiješno. A mali guštrečić, koji je bio cinik, nasmije se na sav glas. Ali Slavoj je razumio tajnu studentova jada, te je šuteći sjedio na hrastu i promišljao tajno ljubavi. Odjednom on raširi smeđa krila za let i ustremi se u zrak. Proleti gajem kao sjena i kao sjena proleti vrtom. Usred ratine stajala je krasna ruža, pa kad joj Slavoj spazio, poleti k njoj i spustio se na grančicu. Daj mi crvenu ružu, dovikne joj, a ja ću ti otpjevati svoju najslađu pjesmu. No ruža odmahne glavom. Moje su ruže bijele, odgovori ona. Bijele kao pjena morska i bijeljenik snijeg na planini. Ali otiđi moje sestri koja se plete oko staroga sunčanika i možda će ti ona dati što ti želiš. Odleti Slavi kruži što se plele oko staroga sunčanika. Daj mi crvenu ružu, dovikne joj, a ja ću ti otpjevati svoju najslađu pjesmu. Ali ruža odmahne glavom. Moje su ruže žute, odgovori ona. Žute kao kosa morske vile što sjedi na jantarovu prijestolju i žuće nego sunovra što cvate na livadi dok je kosac ne pokosi. Ali otiđi moje sestri koja raste pod studentovim prozorom i možda će ti ona dati što želiš. Odleti Slavi kruži što raste pod studentovim prozorom. Daj mi crvenu ružu, dovikne joj, a ja ću ti opjevati svoju najslađu pjesmu. Ali ruža odmahne glavom. Moje su ruže crvene, odgovori ona. Crvene kao golubove noge i crvenije nego silni koralji što se vije po oceanskoj špilji. Ali zima je sledila moje žile, mraz je oprljio moje pupoljke, bura je slomila moje grančice i ja neću imati ruža cijele ove godine. Samo jednu jedinu crvenu ružu želim ja, uzvikne Slavoj. Jednu jedinu crvenu ružu. Zar nema nikakav način kako bih je dobio?
Ima način, odgovori Ruža, ali je tako strahovit da se ne usuđem da ti ga kažem. Reci mi, reče Slavoj, ja se ne plašim. Ako želiš crvenu ružu, reče Ruža, moraš stvoriti pjesmu po mjesečini i obojiti je krvlju iz svojega srca. Moraš prsa navosti na trn i pjevati mi. Cijele cijelcate noći moraš mi pjevati, a trn ti se mora zabadati u srce, tvoja živa krv mora teći u moje žile da postane mojom. Smrt je velika cijena za crvenu ružu, reče Slavoj, a život je svakomu jako drag. Radost je sjediti u zelenoj šumi, motriti sunce u zlatnim kolima i gledati mjesec u bisernim kolima. Sladak je glogo miris, slatki su zvončići što se kriju u dolini i crnice što cvate na brijegu. Ali ljubav je bolja nego život, a što je ptiče srce prema ljudskom srcu? Raskrilio on svoja smeđa krila za let i uzvio se u zrak. Preletio vrtom kao sjena i kao sjena projurio gajem. Mladi student još leže u travi gdje ga je Slavoj ostavio i još mu se nisu bile usušile suze u krasnim očima. Veseli se, dovikne mu Slavoj, veseli se, dobit ćeš svoju crvenu ružu. Stvorit ću je pjesmom na mjesečini, obojit ću je krvlju iz srca svojega. Za uzvrat tražim jedino da budeš vjeran ljubavnik, jer ljubav je mudrija od filozofije, koliko god bila filozofija mudra, i moćnija od vlasti, koliko god vlast bila moćna. Krilima joj je boja kao plamen, a plamene je boje tijelo njeno. Usne su je slatke kao med, a dah joj je kao tamjan. Student pogleda iz trave i oslušne, ali nije razumio što mu Slavoj veli, jer je znao jedino ono što piše u knjigama. No Hrast je razumio i rastužio se jer je jako volio maloga Slavuja koji je sagradio gnjezdo u njegovim granama. Otpjevaj mi posljednju pjesmu, šapne mu. Ostaću sam sad kad tebe ne bude. Tako je Slavoj otpjevao Hrastu pjesmu i glas mu je bio kao voda što klokoće iz srebrna vrča. Kad je on otpjevao svoju pjesmu, ustane student i izvadi iz džepa bilježnicu i olovku. On ima formu, govorio je sam sebi, odlazeći gajem. Tomu se ne može poreći, a ima li čustva, čini mi se da nema. Zaista je poput većine umjetnika, sasvim je stil, a nema nikakve iskrenosti. Ne bi se žrtvao za druge, misli jedino na glazbu, a svak zna da su umjetnosti sebične. Ali mora se priznati da ima u glasu nekih krasnih zvukova. Žalost je što ti zvuci ne kazuju ništa i nisu nikakve praktične koristi. I ode u svoju sobu, legne na svoj slamnati krevetac i stane misliti o ljubavi, a nakon časka zaspi. A kada je mjesec zasijao na nebu, odleti Slavoj kruže i nabode prsa na trn. Cijele cijelcate noći pjevao je grudi nabodenih na trn, a hladni kristalni mjesec nagnuo se i slušao. Cijele noći pjevao Slavoj, a trn mu se zabadao sve dublje i dublje u grudi i živa mu je krv istjecala. Pjevao je najprije kako se ljubav rodi u srcu mladića i djevojke. A na vrh ruže procvjetala je divna ruža, latica za laticom redala se kao što se pjesma redala za pjesmom. Bila je isprva bljeda kao magla nad rijekom, bljeda kao prvo jutro i srebrna poput krila zaorinih. Kao sjena ružina u srebrnu zrcalu, kao sjena ružina u ribnjaku, takva je bila ruža što je procvala na najviše grančici. Ali ružino stablo dovikne Slavuju, neka se jače pritisne u strn. Pritisni jače, mali Slavuju, doviknulo mu ružino stablo, jer će svanuti dan dok još nije dokončana ruža. Slavoj pritisne jače u strn, a sve glasnije i glasnije orila mu je pjesma, jer je pjevao kako se rađa strast u duši muškarčevoj i djevojčinoj. A nježna rumen sunula u ružine latice, kao rumen na mladoženjenu licu kad nevjestu poljubi usta. Al trn se još nije bio zabio u srce i ružino je srce bilo još bijelo jer jedino krvi Slavojeva srca može zacrveniti ružino srce. A stablo dovikne Slavoju neka pritisne jače na trn. Pritisni jače, mali Slavoju, doviknulo mu stablo, jer će svanuti dan prije no što je dokončana ruža. Pritisnuo Slavoj jače na trn i trn mu dopro do srca i ljuta ga bol probola. Gorka je, gorka bila bol. A sve uznositija i uznositija bila je njegova pjesma, jer je pjevao ljubavi što se usavršuje u srcu, a što ne umire u grobu. A divna se ruža zarumenila kao rume na istočnom nebu. Crvenio se rub latica,
a kao rubin crvenjelo se srce. Ali Slavojo je sve slabio glas i krilašca mu lepršala, a oči se zamaglile. Pjesma mu je slabila te slabila i on je osjećao da mu nešto guši grlo. A zatim ispjeva posljednji pjev. Bijeli ga je mjesec čuo, te zaboravio na svanuće i zastao na nebu. Crvena ga je ruža čula, sva zadrhtala od zanosa i rastvorila latice hladnome jutarnjem vjetriću. Jeka ga je odnjela u svoju purpurnu spilju u brdima i probudila ovčare iz sna. Preletio je preko trske kraj rijeke i ona je javila moru glas. Gledaj, gledaj, uzikne ružino stablo, ruža je sada savršena. Ali Slavoj mu nije odgovorio, jer je ležao mrtav u visokoj travi, s trnom u srcu. A u podne otvorio studen prozor i pogledao. Divna li slučaja, uzviknuo, evo crvene ruže, otkad živim, nikad nisam vidio ovakvu ružu. Tako je krasna, da za cijelo ima dugačko latinsko ime. I on se nagnuo i otrgnuo je. Nataknuo zatim šešir i pohrlio k profesorovoj kući s ružem u ruci. Profesorova je kći sjedila na vratima i motala na vitao modru svilu, a pseto je ležalo oko nogu. Rekli ste da ćete plesati sa mnom ako vam donesem crvenu ružu, reče student. Evo najcrvenije ruže na svijetu. Večeras ćete nositi kraj srca, a kad budemo plesali, pričat će vam ona kako vas ljubim. Ali djevojka se namršti. Bojim se da mi neće pristajati uz haljinu, odgovori ona. Osim toga, kancelaru mi je nečak poslao pravih dragulja, a svatko zna da su dragulji vrijedniji nego cvijeće. Kunem se doista, vi ste jako nezahvalni, reče student zlovoljan i baci ružu na čestu gdje je pala u jarak i kola je pregazila kotačem. Nezahvalna, reče djevojka, reći ću vam nešto, vi ste jako surovi, a napokon, tko ste vi, samo student? Mislim da vi nemate ni srebrne kopče na cipelama kao što ih ima kancelarom nečak. I ona ustade i ode u kuću. Kako je ljubav glupa, reče student odlazeći. Nije ni napola toliko korisna kao logika jer ne dokazuje ništa i uvijek kazuje ono što se ne zbiva i navodite da vjeruješ što nije istina. Zaista je sasvim nepraktična, a kako je u naše doba glavno biti praktičan, vratit ću se ja k filozofiji i učit ću metafiziku. Vratio se dakle u svoju sobu, izvadio veliku prašnu knjižurinu i uzeo čitati.